ja se ovdje osjećam, moram reći, stvarno kao doma, gotovo sve vas poznajem, ni sam ne znam koliko sam puta ovdje bio i gostovao i sa govorima i sa jednim filmom, evo sad sa drugim filmom. Hvala vam što ste došli. Ja vjerujem da će ovo biti jedna lijepa večer za sve nas. Ja se radujem jer je ovo 10. projekcija mog dokumentarca 40 godina Međugorja. Ja vam, dragi moji, neću dužiti, samo ću napraviti par uvodnih riječi o tome kako je došlo do ovog filma. Inače, pa jedna dosta duga novinarska karijera iza mene, koju sam u jednom trenutku zamijenio na poticaj Duha Svetoga sa pastoralom i zadnjih 6 godina moja supruga i ja vodimo jedno savjetovalište za brak, obitelj i životna pitanja i to nam je, možemo reći, zapravo svojevrstan bazični posao. Ja jesam izašao iz novinarstva, ali novinarstvo nije izašlo iz mene. To je tako, kad si jednom inficiran s jednim lijepim poslom, gdje su bili određeni uspjesi i rezultati i jedna dugotrajnost koja je iza mene, onda nisam mogao jednostavno samo tako iz toga iskoračiti. Zapravo mislio sam da jesam, ali svako toliko došao bi neki poticaj. Znate kako se kaže za pravog novinara, kad izađe iz kuće, ako promatra dobro svijet, onda vidi neku temu o kojoj ima poticaj onda progovoriti. 2020. godine sam radio sam u svom uredu. Dogodilo se nešto neobično. Čekao sam sljedećeg klijenta, sljedeću stranku i čuo sam glas u sebi, imam nešto novo za tebe. I malo sam se onak štrecno prepo, rekao, koji si sad ti? Ko to govori? Ali inače poznajem glas Duha Svetoga. Nije da se on baš sad nešto na dnevnoj razini na takav način javlja, ali progovara. Vjerujem da i sami imate slično iskustvo. Znao sam da to Bog govori, da me Bog priprema na neke stvari. I tako sam se proveo sa neko vrijeme u razmišljanju što bi to bilo novo. Počeo sam razmišljati o jednom novom dokumentarnom filmu. Moj prvi dokumentarac iz 2006. godine, vjerujem da ste ga svi gledali, Mistične pojave u kršćanstvu. Mislim da je još čak i do prije TV premijere da ga gledao barem milion ljudi na raznih hodočašćima u različitim situacijama. Mislio sam da trebam napraviti svojevrstan nastavak Mistične pojave u kršćanstvu 2. Međutim, duh me nekako vodio dalje, nije mi tu dalo mira i, evo, vjerovali ili ne, 2021. na novu godinu probudio sam se i dobio sam temu. Radi film o Međugorju, dobio sam i naslov 40 godina Međugorja i, evo, krenuo sam u tu avanturu. Kao što znate, korona kriza je bila u punom jeku i svako je brojao svaku kunu, okretao, što se kaže, svaku kunu. Nije baš da je bilo jako puno novaca. Mi osobno za taj projekt nismo imali niti kune. I rekao sam, gospodine, ako želiš da snimim ovaj film, molim te za taj budžet. Imao sam neku ideju u kakvom budžetu bi volio napraviti dokumentarac i da to konačno bude jedan film s kojim ću ja osobno biti baš onako zadovoljan. Znate, da bi napravili dobar projekt treba novaca. Znate to, tog smo svjesni. Ovo što evo mi sad ovdje uživamo, neko je trebao izgraditi, trebalo je novaca i ako želimo da nam stvarno plod i rod bude dobar, eto, kad radimo ove neke svjetovne stvari, stvarno treba i određena sredstva. I krenuli smo razmišljati, moliti o tome, za to tražio sam znakove na putu. Bilo je vrlo zanimljivo da smo imali jednu molitvu, evo i vaša braća ovdje iz zajednice su bila. Slavljen je bio kod nas u uredu, tako ja volim okupljati ovako baš ono pravo muško društvo, mi to zovemo muževi s poslanjem, dakle koji su već u poslanju, ali koji puta evo da međusobno da se mi malo nekako ohrabrimo. I onda na kraju uvijek završamo tako da bi neko sjeo, to je svi bi se izredali, sjeli bi na, ja kažem, na električnu stolicu i onda bi oko njega polagali ruke, molili, onda bi tu padala na ohrabrenja, proroštva i tako dalje. I bilo je zanimljivo, ništa nisam govorio. Kad sam ja došao, ja sam kao domaćin došao zadnji na red, pitaju dečki, a za šta ti hoćeš? Koja je tvoja nakana? Za šta ćemo moliti za tebe? Ja kažem, Bog zna. Bilo je zanimljivo, Slaven onako kulerski sa strane, još nije niti ovoga, nije mi niti prišao, nije, onako samo je prebirao po gitari. I čuješ, dođe mu riječ, kaže, majka te gleda, smiješi se i odobrava. A ja sam rekao, wow, primam to. To mi je trebalo, takvo jedno ohrabrenje. Onda sam pustio informaciju i za divno čudo, koliko god je godina krize, ja sam, slava Bogu, skupio za taj budžet.
To je stvarno veliko djelo i to je isto jedna potvrda. Ja stvarno vjerujem da ovaj film Bog želio, da je ovo Gospa željela, da je ovo Gospi jako ugodno. I kad smo krenuli slagati scenarij i pozivati ljude, niko nije odbio sudjelovanje. To vam je isto jedan jako važan znak, znate. Znači, da je Duh stavio meni i stavio je tim ljudima, znači da ih pripremi i da se oni odazovu. Zanimljivo je bilo kad smo već sve snimili, onda me nazove jedna prijateljica, kaže: Dražen, kak stojiš? Jesi skupio sve novce? Sad neću muljati, stvarno u tom trenutku smo sve skupili, ne, mislim uvijek dobro dođe još za nešto, ne. Ja kažem, iskren ću ti biti, do današnjeg dana skupili smo sve ono za što nam je trebalo. A veli, ja sam ti baš mislila uplatiti 2000 kuna. Ja kažem, može, i znam za što će to biti. I točno 2000 kuna nas je koštao talijanski prijevod titla, tako da sad imamo film pripremljen i za englesko i za talijansko tržište. Ja kažem tržište, barem tamo gdje će nas gledat. Pokušali smo plasirati film, još uvijek smo u nekim razgovorima s nekim televizijama, no moram vam reći da ide jako, jako tvrdo. Teško ide, da li će nešto od toga biti, ja ne znam. Uglavnom, ako ništa drugo, u jednom trenutku film će biti na mom YouTube kanalu, barem, ne znam, do godišnjice. Evo, to je neki okvirni plan. U samom filmu vidjet ćete da sam najavio novi dokumentarac koji ne bi vjerovali, dakle zadnja klapa je pala upravo prije nego što ćete vi ući ovdje u ovu dvoranu. Naime, kad smo snimali dvije žene, bivše ovisnice u Međugorju, onda smo shvatili da je ta njihova priča toliko velika da bi o njima trebalo snimiti zapravo zaseban film. I zanimljivo da smo se svi nekako pogledali na setu i kao ono, ovo je nova priča, imamo još jedan dokumentarac. Mi smo zapravo snimili dva filma i falio nam je treći. Znači, ispreplitat će se zapravo tri životne priče. Jedna djevojka koja je od 14. godine bila alkoholičarka, da bi u 20. godini krenula sa ekstazijem i dodirnula zapravo dno pakla. Jedna žena koja je bila na heroinu i Slavenovu priču, vjerujem da svi znate, i njihove tri životne priče sa happy endima, a to je radosna vijest gospodina našega Isusa Krista, će se u tom filmu ispreplitat. Taj film će isto biti ovoga... Da. To su, ne znaš koja je priča zapravo teža. Jedna od druge, sve teže od težega, ali ono što, znate, kad mi gledamo dnevnike i kad čitamo novine, onda nema radosne vijesti. Sve je tako kako je i još može biti gore, još može biti crnje. Međutim, u ovim pričama postoji happy end i to je ono što mi zapravo želimo ovoga raditi. Ja vjerujem da je Sveti Pavao među nama, da bi se on koristio itekako medijima, da je Sveti Luka među nama isto bi vjerojatno tako se koristio medijima. Ja vjerujem da su mediji moćno sredstvo u evangelizaciji. Bogu hvala za sve te platforme, društvene mreže i šta ja znam, i mi kroz to dajemo ljudima nadu, dajemo ljudima radosnu vijest. I jedan raniji film koji smo prikazali ovdje, Boži čovjek, zapravo govori o jednoj zajednici ljudi koji su bili na dnu, kad ih danas čovjek gleda, vidi zapravo preobražene ljude. Mi želimo ovom svijetu poručiti da postoji mogućnost za promjenu. Dakle, ovi ljudi su dotaknuli gospodina, živoga gospodina i doživjeli promjenu u životu. Ok, evo, nije mi cijeli tim ovdje, inače ću reći da originalnu glazbu za film, to nećete nigdje drugdje naći, to smo naručili, Bogu hvala, imali smo sredstva, platili smo to, honorirali. Radio Grguš Sesar, glazba je prekrasna, ona se na neki način pojavljuje kroz cijeli film. Još smo koristili neke druge stvari, ali baš originalnu glazbu za film je radio, znači spomenuo sam Grgur. Naš glavni snimatelj, mogli ste ga vidjeti ovdje, morao ići na drugi radni zadatak, a ostatak tima je ovdje, druga kamera je bio Fran i moja supruga Kristina kao tajnica produkcije. Ustanite, ajde da vas ljudi vide. Eto, svatko sa svojom ulogom, a ja sam sjedio na redateljskom stolcu i baš mi je bilo lijepo.
mogu vam reći da sam ja, hoće ovo ići na YouTube moj, da nek ljudi znaju kakav sam. Mislim, ja inače sam na snimanju sam gonič robova, ne bi vjerovali. Inače ovak izgledam normalan, ali na snimanju stvarno nisam baš normalan. Dakle, šljaka se stvarno žestoko od jutra do mraka i Kristina je stalno navijala, dečki, vrijeme je za ručak. A ja sam rekao, nije još. Idemo još snimiti koji kadar. Onda Kristina bi bila uporna, ali sad je stvarno vrijeme za ručak, a već je bila i večera. Tako da ja ne znam koliko su oni obroka tih jadni morali preskočiti zbog mog nekakvog fanatizma. Ali evo, preživjeli jesu, da. I ja sam stalno imao osjećaj, možemo još, možemo još, možemo još. Ok, da ne duljim. Pred nama je materijal od 78 minuta. To vam je inače filmski televizijski format. Čak smo se i toga pridržavali. Ako uđemo, znači, u pregovore s nekim televizijama, to postoje vam, znate, koliko traju ti. Pa čak, evo, bili smo vrlo precizni i po tom pitanju. Zahvaljujem se svima koji ste molili za ovaj projekt. Puno ljudi je znalo za taj projekt. Bilo je zanimljivo, išli smo kroz Međugorje, to je za 40. obljetnicu. Zaustavljali bi nas ljudi, mahali, molimo za vas, namijamo za vas. Znate što je kuriozitet? Ja sam mislio, kad mi dođemo u Međugorje, da će biti barem 50 ili 100 snimateljskih ekipa. 40. godišnjica Međugorja. Zar ne? Nije li to veliki događaj? Nije li to veliki dan? Nije li to veliki datum? Mislio sam da će dole sve vrvit od snimateljskih ekipa. Znate koliko nas je bilo dole? Samo dvije. I zato ja kažem da mi u Hrvatskoj imamo s ovim filmom zaista nešto posebno. Dakle, bili smo dole te dane, pripremali smo se još nekoliko dana prije. Cijeli film je snimljen u 10 dana i vidjet ćete točno po danima. Prvi dan, drugi dan, 10. dan. Izmjenjuju se svjedočanstva. Ja sam hodočasnik koji se spremam na put u Međugorje. Putem susrećem ljude. Oni daju svoja svjedočanstva. Dolazimo dole, snimamo sve bitno, znači, za obljetnicu. Odlazimo na poznate destinacije koje ćete već vidjeti. Tu dajemo određene komentare i još nam gospodin sprema neka iznenađenja. Dakle, imali smo još i neke detalje na koje nismo... To vam je tako, kad se radi dokumentarac, ne možeš baš imati sve egzaktno kao u igranom filmu, nego uvijek možeš računati na neka dobra iznenađenja. A kad si na takvom jednom posebnom mjestu, onda znaš da će ti Bog stvarno dati nekakva lijepa iznenađenja. Evo, dragi moji, neću više. Pred nama je 78 minuta, vjerujem, dobrog materijala i reći ću, uživajte. Priprema za hodočašću u Međugorje. Putem susrećem ljude, laike i svećenike kojima je susret s Međugorjem na neki način promijenio život. Ovo je plan, a providnost će učiniti ostalo. Krećemo iz Zagrebačke Dubrave u potrazi za pravim hodočasnicima. Velečasni Marijan Štingl, voloderski župnik, išao je 7 puta u Međugorje biciklom, a Goran Ivančić 18 puta pješice iz Velike Gorice. Jednom su ga napali psi, jednom je morao odustati, a svaku je hodnju prikazao kao žrtvu za duhovnu i moralnu obnovu hrvatskog naroda. Kako se pripremi za ovakav način hodočašćenja u Međugorju? Pa da, hodočašćenja koje je moje nekako vozočašće, Goran je pravi hodočasnik, je pješač i ide mjesto do mjesta, mi se vozimo, možda nekako to i lakše, ali zaista nijedne godine nešto nisam posebno se pripremao za bilo kakav put. Znao sam par puta umoran, sjest na bicikl, krenuti, jednostavno na brzinu zadnjih 5 minuta se pripremiti i idemo, to je to, evo.